Rosenkranz sonaten, sonate krunice, naziv je glazbenog koncerta održanog u crkvi Svetoga Martina u Zagrebu, a u sklopu 27. svečanosti Pasionske baštine. Mladi glazbenici Helga Korbar na violini te Franjo Bilić na čembalu izveli su dio opusa sonati Heinricha Ignaca Bibera. Sonate govore o tužnim, radosnim i slavnim otajstvima krunice. Tako da smo mi sukladno korizmenom vremenu odabrali 5 sonata na temu na nežalostna otajstva koje se bave znači pasijom i mukom gospodnjom, a kao završni sonatu na kraj koncerta da bi razvedili publiku i da bi dobili jednu nadu, završili smo sa prvim slavnim otajstvom, a to je otajstvo uskrsnuća. Helga Korbar, koja svira na baroknoj violini, ističe kako su ove sonate izrazito zahtjevne, jer se za svaku sonatu posebno moraju namjestiti žice na violini. Svaki štimung na neki način mijenja i boju svake sonate i violine. I zapravo to je nekako u prenesenom značenju i violina prolazi kroz križni put kroz koji je prolazio i Isus zapravo. I zato je vrlo teško i spremati ta dijela, zato što se stalno moram preštimavati sve žice i jako nestabilna violina postane nakon što je i se puno ugađa. Ali opet stvarno se osjeti to što je on htio prenijeti tim sonatama i zato sam nekako prigodno i pošto smo htjeli to izvesti u vrijeme Uskrsa kada smo oboje ovdje u Hrvatskoj, smo se odlučili za to pošto imaju i poruku križnog puta. Mladi glazbenici prisjetili su se svojih glazbenih početaka te zašto su odabrali upravo ove instrumente. Počela sam sa 6 godina, za violinu sam se odlučila zato što je moja mama je profesorica klavira i ona je u to vrijeme isto počinjala amaterski svirati violinu i onda sam ja uz nju zapravo počela svirati violinu. I od tad sviram i dalje violinu. Za čembalo kao poseban instrument saznao sam posve slučajno. Naime, bila je jedna kompjuterska igrica koja se zvala Alisa i Vivaldiva 4-godišnja doba, koja je zapravo u ideji bila čisto da se djetetu razvije sluh i da mu se pojasni određeni glazbeni pojmovi. Ja sam to jako zavolio jer kako je to bio barok, to je bio Vivaldi i među instrumentima tu je bio i čembalo. I sad sam ja gledao taj instrument, sav u čudu, bio je drugačiji, bio je prvo u boji, a ja sam svirao klavir koji je uvijek crn. Tipke su bile drugačije raspoređene, bijele, crne, crne, bijele. I pitao sam majku, pa kakav je to, što je to? Ona je rekla, čembalo, ako te to posebno zanima, profesorica Višnja Mažuran, koja je tada predavala čembalo na Muzičkoj akademiji u Zagrebu. Rekla mi majka, ona ima seminar, pa odi, pogleda instrument, vidjet ćeš kako, što će biti. Ja sam otišao na seminar i čim sam otvorio vrata i ugledao taj zeleni instrument, nikad neću zaboraviti to, taj dan, čim sam vidio taj instrument na kojem danas vježbam, nešto u meni se probudilo i viknulo, ja želim svirati čembalo. Ovo nije bila njihova prva suradnja. Naime, Helga i Franjo su prije 10 godina na državnom natjecanju prvi puta oboje osvojili prvu nagradu u komornim sastavima. To je bila tako jedna posebna priča koja nas je odmah spojila na jedan ovako metafizički način, jer naši se putovi nikada nisu razdvajali. Ja sam išao u klasičnu gimnaziju u Križanićevo, ona je išla u 16. gimnaziju, tako da smo uvijek bili fizički tu negdje. A eto sad imamo veliku slučajnost, što je velika sreća naravno, da smo zajedno studenti na konzervatoriju van Amsterdamu, Tako da, eto, sve su se prilike poklopile i izabrali smo program, ona je bila jako hrabra, htjela je svirati te sonacije, ja sam rekao zašto ne. Publika je prigrlila tu u Hrvatskoj i ove večer na koncertu, kao što smo vidjeli, drago mi je da smo to pokušali i uspjeli. Naša suradnja je pošla davno i prijatelji smo bili zapravo cijelo vrijeme, kroz tih 10 godina. I ovo je čista slučajnost da smo se ponovo našli u Amsterdamu, potpuno neplanirano. I baš htjela sam to iskoristiti tu godinu dana dok smo u isto vrijeme u Amsterdamu, da napravimo nešto i da predstavimo eventualno Hrvatsku isto u Amsterdamu. Tako da smo držali već jedan koncert u Rotterdamu s ovim programom prošli tjedan.
I tako, ništa, promicanje hrvatske glazbe. Glazbenici se nakon studija namjeravaju vratiti u Hrvatsku, gdje žele svojim znanjem i umijećem širiti zanimanje za ranu srednjovjekovnu, renesansnu i baroknu glazbu.